novinarke i novinari, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem vam što ste danas došli ovdje u izborni stožer HDZ-a 1990, zadnji dan prije izborne šutnje. Naravno da mi nije drago povod zbog kojeg smo vas pozvali. Mi smo kao stranka skupa s našim predsjedničkim kandidatom, gospodinom Martinom Ragužom, obišli cijelu Bosnu i Hercegovinu, rukovali se sa mnoštom ljudi i poslali jasne poruke i ponudili program biračima za koji smo uvjereni da će ga ti birači prepoznati. Vrlo opušteni i vrlo odlučni ulazimo u finiš izborne kampanje i sigurni u izbornu pobjedu. A što se događa s druge strane? Dakle, bitno mi je naglasiti što je povod i što je naslov ove današnje hitne i izvanredne preskonferencije. Kome smeta Evropska Bosna i Hercegovina i evropski lider Martin Raguž? Svi ste svjedoci u posljednja dva dana kampanje što se događa. U mnogim gradovima Bosne i Hercegovini osvanuli su uništeni plakati HDZ-a 90, oblijepljeni uvredljivim parolama i pogrdnim izrazima. Možete misliti dokle idu, neki su čak i zapaljeni. Upravo malo prije dobio sam informaciju da je u svako sanduče u Sarajevu ubačen letak u ime HDZ-a 90, gdje se netko predstavlja u naše ime i šalje poruke koje su u suštoj suprotnosti sa političkim programom i sa porukama koje šaljemo u ovoj kampanji i sa porukama koje želimo ponuditi biračima i sa porukama koje živimo za Bosnu i Hercegovinu. Ovaj atak dokaz je da ćemo mi promijeniti stvari na bolje i da je kod konkurencije zavladala panika i paranoja od već izvjesnog i gotovog poraza. Žao nam se. Nijukoga nećemo naravno uprijeti prstom kao ni do sada, ali smatramo da krivce treba tražiti na strani onih kojima smeta politika koju vodi HDZ 1990. A to je politika evropske, zaposlene, pravedne Bosne i Hercegovine. Ovakvim napadima pokušava se zaprijetiti svima onima koji misle drugačije. Mi naravno mislimo drugačije. Za dva dana, 12.10. imat ćemo najveće ispitivanje javnog mnijenja do sada i pokazat ćemo tko ima moć. Mi nemamo moć, jer narod ima moć. I pokazat ćemo da Bosna i Hercegovina zaslužuje bolje. Ovo je također dokaz, evidentan dokaz, da je naša politika ispravna i da je utjerala strah u kosti onima koji su u stanju da se spuštaju na samo dno ljudskog dostojanstva i počine ovakve vandalizme. Jasno je da su neki spremni na sve samo da dođu do vlasti. Mi nismo takvi i zato smo opasnost i prijetnja i zato rade ovo što rade. Mi idemo u susret ljudima, mi idemo u susret biračima i to je naša poruka. Podvukli smo crtu. Naglašavam, podvukli smo crtu. I nijednom se ovih mjesec dana nitko od nas, niti naš predsjednički kandidat, niti HDZ 1990 kao stranka nije bavio nikim drugim. Iznijeli smo svoj program i ponudili smo svoju politiku. A što smo dobili za uzvrat? Dobili smo strah. Dobili smo paniku. Dobili smo paranoju kod onih koji 20 godina ovu zemlju drže u blatu. 20 godina, a mi nismo za blato. Mi smo za evropski put i za evropsku Bosnu i Hercegovinu. Moram poslati još jednu vrlo jasnu poruku. To što politiku predsjednika Martina Raguža podržavaju i građani iz drugih nacionalnih korpusa je za pohvalu. Ja sam sretan zbog toga. Cijela Bosna i Hercegovina je prepoznala tko je lider na evropskom putu ove države. Lider je Martin Raguž i HDZ 1990. Dakle, to je za pohvalu, a nikako za linč. To znači da ga veliki broj građana doživljava kao svog predsjednika i takvog povjerenja postići u ovako rovitoj zemlji smatramo velikim uspjehom. Zato ovom prilikom još jednom pozivamo sve one koji su nam tijekom kampanje davali bezrezervnu potporu da okrenu glavu, da se ne boje, da okrenu glavu od onih kojima je uništavanje jedina politika i da u nedjelju bez straha, slobodno, iziđu i zaokruže one koji ulijevaju nadu i daju viziju boljeg sutra. Dakle, mi smo jedina stranka, odgovorno tvrdim ovdje, a pogotovo naš predsjednički kandidat
koji nudi viziju za evropsku pravednu i zaposlenu Bosnu i Hercegovinu. Ja sam imao toliko uvodu, a vi izvolite pitanja bilo koje naravi ko postavite. Gospodine Šagor, izvolite. Očekujem večeras, tako je možda to vreme na predizbornom skupu sa... Ovo što se događa zadnja dva dana je pokazatelj da su i večeras vjerojatno mogući problemi na našem završnom skupu na Kantarevcu u Mostaru. Dolaze do nas informacije i poduzeli smo preventivne mjere o eventualnim namjerama nekoga, ponovo nećemo uprijeti prstom nikoga, pokušajima urušavanja našeg završnog skupa. Čak čujem da su neki spremni baciti suzavac da bi nas zaplašili, ali mi se ne bojimo. Mi hrabro idemo dalje i pozivam i vas sve večeras da dođete na naš završni skup na Kantarevac, da čujete završne poruke i da vidite koja je to pobjednička snaga za Bosnu i Hercegovinu. Dobro, jeste li vi prijavili Središnjem izbornom povjerenstvu uništavanje vaših plakata? Dakle, mi smo prijavili već prije nekoliko dana za onaj dio kada su nam paljeni plakati po Herceg-Bosanskoj županiji u Tomislavgradu i Livnu. Jutro smo prijavili za uništene plakate, za uništenu privatnu imovinu i Središnjem izbornom povjerenstvu. Podnijećemo krivične prijave protiv NN osoba, jer u ovom trenutku mi ne znamo tko su te osobe za učinjeno djelo, ali sa posebnom pozornošću, posebnu poruku i posebnu zamolbu šaljem Središnjem izbornom povjerenstvu. Zamoljavam ih da se uključe u izborni proces do kraja i da moguće narodu da izabere. Da omoguće narodu da izaberu koga žele da ih predstavlja. Mi smo ponudili alternativu i ostalo je još samo da se na taj dan kada se održavaju izbori sačuvaju kutije. Molim Središnje izborno povjerenstvo da osigura pravedan i jednak proces za sve sudionike izbornog procesa. Gospodine Stanović, nakon izbora hoće li HDZ 90. sudjelovati u projektima poput platforme iz 2010. odnosno 2011. godine. I možete li nam nešto više kazati o ovome zbog čega ste sazvali konferenciju, o kakvim je porukama riječ? Dakle, HDZ 1990. od svog osnutka pokazao je kako se ponaša i kako se vodi politika. 2006. smo nastali zahvaljujući Travanjskom paketu ustavnih promjena. 2010. smo mi jedina stranka u povijesti Bosne i Hercegovine koja je odbila ući u nelegitimnu federalnu vladu. Mi, HDZ 1990, jednoglasnom odlukom Središnjeg odbora je donio odluku da ne ulazimo u takovu federalnu vladu. Mislim da je to dovoljno i da vam ne trebamo elaborirati, jer nema potrebe da se mi nekome pravdamo, nismo pokazali dijelima kako se radi, a ne da govorimo što će biti. Znači, ja vam poručujem da ćemo mi biti apsolutni i legitimni predstavnici hrvatskog naroda i svih naroda i građana Bosne i Hercegovine. A drugo pitanje se odnosilo na poruke koje su dobili ljudi u vašim... Poruke su u suštoj suprotnosti s našim programom. Naš program je cjelovita, jedinstvena, pravedna i evropska Bosna i Hercegovina. Sve ono što je poručeno je u suprotnosti s ovim. Molim vas, pitanje, evo vi ste to spomenuli, rekli ste, pozvali ste Centralnu izbornu komisiju, na, ako sam dobro razumio, više opreza, da li se bojite zapravo malverzacija sa glasačkim listićima u noći izbora i nakon izbora, jer evo bilo je u javnosti govora prilikom prošlih izbora da je se bilo malverzacija sa glasovima, krađom glasova i tako dalje. Je li imate neke informacije, da li se bojite takve malverzacije u vladi čistitura? Dakle, mi smo jedina stranka koja je na prošlim izborima zahvaljujući našem prigovoru ponovila izbore na 5 biračkih mjesta u Čapljini i sankcionirane 64 ljudi, a dobro znate čiji su to ljudi koji nemaju pravo sudjelovati u ovom izbornom procesu. Budući da smo mi u ovom trenutku puno jači nego 2010. odgovorno tvrdim, sada je na drugoj strani još veći strah. I ništa drugo nije ostalo, već taj dan pokušati malverzacijama spriječiti našu izbornu pobjedu. Ali smo se spremili, popunili smo sve biračke odbore, ali od onih koji su najodgovorniji za izborni proces, a to je Središnje izborno povjerenstvo, tražim, molim da se uključe, da nakon 7 sati prebroje pošteno glasove i da upute poruku narodu Bosne i Hercegovine tko je pošteni i jedini pobjednik ovih izbora. Mi ćemo poštivati volju naroda. Ako možete dozvoliti, ali to je jedno pitanje, evo u Republici Srpskoj se gotovo glasno govori o tome što očekuju incidenciju u izbornoj noći, pa čak i sukob, da li se bojite takvog nečega, evo spominjali ste i večeras ovaj vaš događaj, da li se takvog nečega biti u Mostaru i u Federaciji općenito? Ma ne bih rekao da se bojim, ali evo pozivam
sve sudionike izbornog procesa da privedemo ovu izbornu kampanju korektno, ljudski i na dostojanstven način do kraja, da pružimo jedni drugima ruku nakon izbora, da čestitamo pobjednicima, jer samo na taj način možemo izići iz ovog blata, a oni kojima odgovara blato i koji će, uvjeren sam, izgubiti ove izbore, kako će se oni ponašati, ja ne mogu tvrditi. Od onih koji su odgovorni za red i mir, očekujem da osiguraju red i mir svima nama. Izvolite. Može, može, izvolite. Riječ je bilo o uzrocima. Međutim, imate li preventivne mjere? Koje su preventivne mjere za da bi se tako stvorili? Govorite vjerojatno o večerašnjem završnom skupu. Ne, evo, o svemu tome što se događa. Dakle, mi... Ne možemo, možda ga podići. To je medij. Jasna je procedura održavanja. Jasno, slažem se. Jasna je procedura održavanja ovakvih skupova kao što će biti naše večeras. Mi smo dakle prijavili policiji, prijavili smo medicinskim ustanovama, prijavili smo vatrogascima, a naknadno sam ja osobno nazvao ravnatelja uprave policijske postaje Mostar i zamolio da se maksimalno angažira oko sigurnosti sudionika, svih sudionika večerašnjeg događaja. Imam riječ i garanciju da će sve snage biti na raspolaganju, da ćemo imati mir i da ćemo na miru moći poslati pobjedničke poruke večeras i u Mostaru, kao što smo ih poslali u cijeloj Bosni i Hercegovini. A onaj ko gubi ima se pravo i ljudi. Da se radi o gospodinu Mjeloviću. Sa njim vam. Gospodin ravnatelj, znate. Izvolite. Može pitanje, sinoć na predizbornoj tribini HDZ-a 1990 u Posušju puštena je video poruka predsjednika grupacije najjače grupacije stranaka u Europskom parlamentu s njegovom podrškom javnom gospodinu Martinu Ragožu i HDZ-u 1990. Međutim, danas u večernjem listu izlazi tekst da ta gospoda daju podršku HDZ-u BiH. Pa me zanima tko laže, ili HDZ 1990 ili HDZ BiH? Dakle, HDZ 1990 i predsjednik Raguž prije 27 dana smo primljeni u najveću obitelj, dakle u Europsku pučku stranku, i ja mislim da je narodu dosta prevara i podvala i da narod zna i da je svjestan i na osnovu poruke Jozefa Dola koga stoji Europska pučka stranka, a jasno je što je nama najvažnije građanima Bosne i Hercegovine ko vodi proevropsku, proaktivnu, ko vodi politiku koja, jedinu politiku koja može ovu državu uvesti u Europsku uniju. To smo definitivno mi. Hvala vam.